Bog svima, dragi svi, dobrodošli u Irena's Cro Cafe. I ovaj tjedan govorimo o prošlosti u hrvatskom jeziku. Prošli tjedan smo počeli s prvim videom, tako svakako provjerite prvi video. Ako ste to propustili, sve vježbe i objašnjenja za one koji žele učiti više su dostupni na mom Patreon profilu. Danas ćemo vidjeti neke recimo iznimke što se događa, kako se tvori prošlost s nekim drugim glagolima za muški i za ženski rod. Govorit ću naravno u ženskom rodu. Muški rod ću staviti tu negdje. Pa idemo vidjeti 4 rečenice u prošlosti. Rečenica broj 1. Jela sam doručak. Jela sam doručak. Broj 2. Glagol ići. Išla sam na posao. Išla sam na posao. Broj 3. Vidjeti. Vidjela sam Ivana, ali obratite pozornost na muški rod. I zadnja rečenica, razumjeti. Razumjela sam sve. Razumjela sam sve. Obratite pozornost ponovno na muški rod. Dragi svi, nastavljamo sljedeći tjedan s negativnim oblikom. Vježbe, kao što sam rekla, su na Patreonu. Ako želite podržati moj rad, dobiti više materijala, to možete napraviti uz 5 eura mjesečno i možete se odjaviti kad god, naravno. Hvala vam svima na gledanju i vidimo se uskoro. Ćao, čao!